Službenici policijske uprave Lukavac s ciljem sprečavanja širenja koronavirusa svakodnevno u kontaktu s građanima vrše promociju donesenih novih mjera kao i poštivanje istih. U posljednjih nekoliko mjeseci, a u danima vikenda, uspješno realizuju akciju podjele zaštitnih maski. U zadnje dva, tri vikenda, subota i nedjelja, intenzivno, znači tu provođenje akcije podjele tih zaštitnih maski. I naravno, zadnji vikend, subota i nedjelja, imali smo znači i obavještenje, informaciju smo davali građanima i upozorenje o primjeni novog člana u Zakonu o javnom redu i miru, član 30, odnosno tačka 34, člana 3, gdje je znači predviđena kaznena sankcija za širenje zaraze. To je taj usvojen na nivou Tuzlanskog kantona, usvojen novi član, odnosno tačka, tako da za sad stajališta je znači i kompletno Ministarstvo unutrašnjih poslova da se ne zauzima, ne preduzimaju neke represivne mjere, nego da idemo na upozorenje i edukaciju i informaciju građanima šta taj ta tačka donosi, koje vrste sankcija, tako da ćemo i u narednom periodu ići sa upozorenjima. Nadamo se znači da će ova pandemija ići u nekom silaznom putanju, tako da neće ni biti potrebe da primjenjujemo represivne mjere. Pomenute akcije, kako ističu iz policijske uprave, građani su dočekali odgovorno, pokazavši da nose zaštitnu masku, drže distancu i poštuju mjere i preporuke, a sve u cilju zaštite zdravlja. Ovim putem još jednom iz policijske stanice apeluju na građane da poštuju nadležne mjere i preporuke kriznog štaba Ministarstva zdravstva kako bi sačuvali svoje i zdravlje svojih sugrađana.